Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centar. U današnjoj temi vam želim skrenuti pozornost na jednu izuzetno veliku opasnost prekomjernog konzumiranja nečega što mi zovemo antibiotici. Veliki broj vas redovito konzumira antibiotike čak nekoliko puta godišnje. Međutim, ne znam da li ste vi svjesni da veliki broj bolesti koje imate u tom trenutku se uopće ne liječe antibioticima. Antibiotici su u međuvremenu postali praktično broj jedan lijek koji se prepisuje u svijetu i prepisuje se u stotinama miliona milijardi kutija svake godine. I ono što se zapravo događa, potencijalni jako veliki problemi su se počeli manifestirati zadnjih 10 do 20 godina. Dakle, porast učestalosti konzumiranja antibiotika od 2000. do 2018. je narastao čak za 46%. Ono što se zapravo događa, antibiotici kao tako se najčešće liječe za bronhitise, konjuktivitise, infekcije uha, spolno prenosivih bolesti, kožnih infekcija, streptokoknog grla, proljeva, infekcije gornjih dišnih puteva, infekcije mokraćnog sustava i puno toga. Dakle, vi kad odete kod vašeg liječnika, vi odmah uzmete u najvećem broju slučajeva antibiotike. A što je zapravo antibiotik? Dakle, ne može biti jednostavnija definicija antibiotike, onaj lijek koji djeluje protiv bakterije. I to je to. Dakle, on bi trebao liječiti one vrste bakterija koje u tom trenutku imaju u organizmu. Međutim, vi kada konzumirate antibiotike, posebno ovih zadnjih vrsta što se koriste, oni su jako, zapravo napravljeni sintetski i umjetno, imaju jako veliki broj nuspojava. I ono što bi zapravo htio reći, vi kada umjereno ili ne znam, 1 do 2 puta godišnje dobijete antibiotike, u najvećem broju slučajeva neće problem biti. Međutim, vi kada to konzumirate puno više, jako velike opasnosti vrebaju svima vama i ono na prvom mjestu što ću vam reći. Jako velika učestalost u zadnje vrijeme je počela zapravo razvijanjem u vašemu tijelu nečega što se nazivaju infekcije otporne na antibiotike. Svake godine veliki broj osoba umire od bakterija koje su otporne na antibiotike i možemo reći da su to čak bakterije iz noćne more koje se šire samom zemljom. Infekcije, kada vi uzimate recimo i malo duži vremenski period, antibiotike za nekakve vrste bakterijskih infekcija, ali rekli smo puno puta uopće nisu bakterijske infekcije, nego su infekcije virusima ili drugim situacijama za kojima antibiotici uopće ne pomažu. Međutim, vi kad to dugo vremena koristite, same bakterije i onoga lošega tipa postaju sve otpornije. I njihovi sojevi kao takvi su sve lošiji i puno teži za liječenje. I to ono što se događa, zapravo otpornost na antibiotike je nazvana jednim od najhitnijih javnozdravstvenih problema na svijetu. Otpornost na antibiotike može uzrokovati da bolesti koje su se nekada lako liječile antibioticima postanu jako opasne infekcije, što je jako veliki problem. Dakle, razvijanje novih sojeva, bakterija koje su puno gore i puno opasnije za nas. Uzimate same antibiotike imalo duži vremenski period i čak i kada je sad uzimate čak za nekakvu bakterijsku infekciju, morate biti svjesni da antibiotici uništavaju sve bakterije u vašem tijelu. A puno puta na svom kanalu sam rekao da vi imate milijarde sitnih malih mikroorganizama koji su ključni za naše zdravlje i naš imunitet. I tu nam itekako veliku ulogu igraju one zdrave bakterije. Dakle, vi kad pijete antibiotike, uništavate loše bakterije u većini slučajeva, ali i sve one dobre bakterije. I ono što ostaje na kraju krajeva, ostaje značajno oslabljeni vaš imunitet. I toga jako morate biti svjesni. Svaki puta kad popijete jednu dozu antibiotika, ako ubrzo popijete drugu, treću, vi dobivate sve lošiji vaš imunološki sustav. Vi ste izuzetno podložni od bilo kojoj drugoj infekciji vašega tijela i vašega organizma. Dakle, morate biti svjesni da itekako antibiotici mogu narušiti vaš imunitet. Čak postoje prilično alarmantna istraživanja, iako to nisu u velikom postotku, događa se da redovito konzumiranje antibiotika čak potentre pluća, prostate, čak i same dojke, što je zapravo nevjerojatno bitna situacija i to moramo itekako voditi računa. Iako nije u velikom postotku, ali vrijedno je za napomenuti.
Morate još biti svjesni kada redovito konzumirate antibiotike da vjerojatno svaka druga sljedeća infekcija bilo kojega tipa će puno duže trajati. Jer rekli smo, imat ćete značajno oslabljeni imunitet i situacija će se iz te perspektive pogoršavati. Još nekakva istraživanja su jako interesantna. Pojavile su se prilično zabrinjavajuće informacije da osobe kada redovito konzumiraju antibiotike imate puno veću izloženost antibioticima, udvostručuje rizik kod astme čak kod djece, a istovremeno je potaknula povećavanje rizika od alergije na prašinu, pelud, alergije na oči i sličnoga tipa problema, što je eto tako, nažalost je situacija slična. Dakle, ono što se mora razmišljati, veliki broj i djece konzumiraju redovito antibiotike, nažalost ako ih puno više konzumirate, rekli smo, slabimo imunitet, pojačavamo rizik od ovih vrsta bolesti i oboljenja. Jedna od češćih nuspojava antibiotika su naravno problemi sa probavom, možete očekivati učestale proljeve u velikom broju slučajeva, čak koji će trajati i duži vremenski period. To je jedna od onih opasnosti. Dalje što o antibioticima nuspojave kao što su umor, može se doživljavati čak i ekstremni umor, što je nešto jako interesantno za reći. Vi kad redovito konzumirate antibiotike, možete osim kroničnog umora redovito očekivati, rekli smo, probavne tegobe, ali i glavobolni, svrbež ili iscjetke, osipe, čak koprivnjače i slične vrste situacije. I u određenom broju slučajeva antibiotici čak narušavaju onaj menstrualni ciklus kod samih žena, što isto tako zabrinjavajuća situacija. Zapravo htio bih vam reći iz perspektive ovog današnjeg tipa imate još puno, dakle, mogućih nuspojava. Vi za najlakše razumijevanje, kada konzumirate bilo koji antibiotik, dajte si truda i pročitajte one tamo papire što dobijete u lijekovima, pa pročitajte moguće nuspojave i onda ćete biti najsigurniji koju šansu od tih redovito konzumiranje antibiotika možete dobiti. Dakle, kao i uvijek, sve kada uzimate morate se posavjetovati sa vašim liječnicima i ako se vaši liječnici brine za vas, pobrinut će se iz ove perspektive. Zapravo sam htio danas reći da se svojeglavo ne uzima nemjerljivo puta godišnje antibiotici, jer oni imaju puno veću perspektivu da naruše naše zdravlje. I to, kažem, postaje jako veliki zdravstveni problem, jer se antibiotici prepisuju u iznimno velikom broju slučajeva za nekakve bolesti i tegobe koje nemaju nikakvog učinka, a imaju dodatna potencijalna oštećenja našega tijela. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome. I još jedna stvar. Uskoro ću napraviti video zapise o najboljim, prirodnim antibioticima i napravit ću vam još jedan drugi video zapis uskoro gdje ću vam ja dati iz moje perspektive jedan izvanredan prirodni napitak koji se smatra najboljim prirodnim antibiotskim napitkom koji se sastoji od specijalnih vrsta sastojaka. To ću vam sve govoriti u sljedećim tjednima, pa molim vas pratite moje video zapise, jer kao i uvijek želimo se prirodno liječiti, a priroda je nama dala izuzetno veliki broj načina da mi liječimo i bakterijske infekcije na najbolji prirodni način bez ikakvih nuspojava. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal. I ako se pretplatite na moj kanal, svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Znam da veliki broj vas, moji dragi gledatelji, niste u stanju doći u moju ordinaciju na moje stručno liječenje vaših bolesti i oboljenja. I upravo iz te perspektive omogućio sam svima vama moje osobne telefonske konsultacije za sve vaše bolesti i oboljenja i kako se zapravo mogu liječiti na potpuno prirodan način. I svi vi, ukoliko želite naravno moje osobno savjetovanje za vaše bolesti, možete se naručiti na ove telefonske konsultacije, na ove brojeve telefona iz inozemstva, ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona iz same Hrvatske. I ono sve što ćete napraviti, dobit ćete potrebite informacije kako ja organiziram telefonske konzultacije za sve vas koji mi niste u stanju doći u ordinaciju. I onda ćemo se lijepo dogovoriti točan termin konzultacija i ja ću odvojiti dovoljno vremena u mome danu da vam dam najispravnije i najbolje savjete o prirodnim opcijama liječenja vaših bolesti i oboljenja.